Hvala lijepo. Pa evo da vas osjeća pozdravim u ovim neobičnim uvjetima. Danas smo ovdje da razgovaramo što možemo učiniti da još bolje uvjete stvorimo liječnicima i zdravstvenim djelatnicima kriznom stožeru, da može još biti uspješniji, a možemo pacijenti da danas je već ta situacija kad je pitanje ova županija 4 općine u zavidnoj mjeri stabilizira i da smo stvorili preduvjete da možemo se dalje nositi. Ako se poštivali vidimo sve mjere stožera sa ovim iskušenjim izazovima, a moj primarni zadatak je bio danas da uz te informacije iz prve ruke razgovaram sa načelnicima, predsjednikom vlade opet mjera ekonomske prirode za koje sam uvjeren da ćemo trebati narednih 15 dana mnogo sadržajniju komunikaciju sa svim našim gospodarstvenicima i onim koji se bave malim obrtom, malim srednjim poduzećima, pa do velikih tvrtki koji danas nešto znači na prostoru Zapadno-Hercegovačke županije, kako bi stvorili ambijent da sa više razina vlasti pravodobno znamo kakve su dubioze proračunske u 4 općine u županiji i kroz one dubioze koje će nastati mjerama koje se donose ovdje na razini županije i naše 4 općine, mjere koje su odnosno 2 grada, 2 općine, mjere koje su već donijeli, kako bi sredstva koja mislimo da će se trebati povući na razini Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine, bila po jednom pravičnom modelu transformirana u sve naše županije, odnosno sve naše gradove i općine. To će biti ogromna sredstva i želimo na taj način pravodobno čuti razmišljanje svih naših gospodarstvenika, tako da smo se dogovorili idući tjedan da napravimo sa predstavnicima gospodarstva u ovoj županiji sastanak sa ljudima koji će te mjere donositi na višim razinama vlasti, kako bi štitili interese biznisa, gospodarstva i kad ovo sve stane jednog dana da možemo normalno krenuti dalje. Treba nam procjena finansijskih sredstava koje će trebati s više razina doći ovdje, jer mi očekujemo da na razini federacije će doći do potrebe zaduživanja koja mora pratiti sve ono što gospodarstvo u federaciji očekuje s te razine. A ovih dana vidjeli ste i kad razgovaramo sa predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda i ovih prvih 300 miliona i nešto eura koji bi trebali doći u Bosnu i Hercegovinu, želimo od strane potpisnika da unutar tog segmenta raspodjele uz 2 entiteta uvijek budu spomenuti 10 naših županija. Time ćemo osigurati da nema nikakvog političkog nadmudrivanja u raspodjeli i osigurati pravičnu raspodjelu. A s druge strane želimo osigurati moratorij za ovu godinu i za narednu godinu sa svim financijskim pripremama koji smo povlačili sredstva proteklih 15 godina, a to je samo za ovu godinu negdje oko 800 miliona maraka, naredne godine nešto slično. Ako bi ta sredstva koja pripadaju federaciji zadržali kao pomoć našem gospodarstvu, to bi bilo sasvim dostatno da možemo sa malo više optimizma čuti glas oni koji su najviše nastradali zbog koronavirusa već u ovom trenutku i oni koji će nastraditi, a i pobrnuti se sa svim ljudima koji su ostali bez posla, jer smo mnoge gospodarske aktivnosti odredbama naših kriznih stožera potpuno zaustavili. Evo, to je primarni zadatak. Ja svakodnevno imam komunikaciju i koordinaciju sa državnom i federalnom razinom vlasti, kako bi pravodobno bile uključene sve ove naše razine vlasti, sukladno ustavnoj nadležnosti općine, grada, odnosno. Mislim da je dovoljno. Ja sam recimo taj petak kad je počela naznaka da će to SDA, ja ću biti vrlo otvoren, organizirati među svojim čelnicima, obavio na stotine razgovora, ne sa medijima, ali sa onima koji donose te odluke. Kako bi promijenili? Znači, vrlo jasno je zloupotrebljen zakon o izvršenju proračuna razne federacije. Transfer nižim razinama vlasti je dogovoren u 12. mjesecu kod usvojen proračun, kad nije bilo koronavirusa nikada. A neko je obojio taj transfer koronavirusom od odluke vlade federacije. I naravno da je to nedopustivo i mi smo tražili i tražit ćemo i kroz parlamentarnu raspravu koja se bude o rebalansu govorili, taj transfer se mora osigurati za razine općina, gradova i županija. Jer on služi za kompenzaciju nepravedne raspodjele javnih prihoda na razini Bosne i Hercegovine. Jedan od ilustracije tih prihoda vam je grad Sarajevo ili kanton Sarajevo, koji ima proračun 900 miliona ili PDV-a dobije godišnje, recimo na razini prošle godine, 460 miliona kao 6 županija. I ova ovdje, i Livanska, Herceg-Bosanska, i Posavska, i Središnja Bosna, i Hercegovačko-Neretvanska, čak i Podrinska, kad sve skupite manje je nego kanton Sarajevo. Jer tamo koeficijent 2 gospodarskog sredstava. Neprihvatljivo, nedopustivo i zato je naša reakcija možda u javnosti bila blaga,
da je bila više nego oštra u našoj međusobnoj komunikaciji. Naravno, federalna vlada je donijela odluku na način kako to misli da donosi, zato mi sad insistiramo da županije budu u svakom dijelu. Druga je stvar pomoć domovima zdravlja, što je opet obveza svih općina, gradova, bolnicama. E, zato treba mnogo više sredstava, ovih 21 milijon. Mi smo danas insistirali na koordinaciji našoj, da resorna ministrica i svi ministri odmah zagovaraju zakon koji je već u proceduri 5 zadnjih godina o konsolidaciji zdravstvene institucije o federaciji Bosne. E, to je nešto o čemu ćemo raditi, kao i ova sredstva koja dolaze. Mi dalje želimo spust prema gradovima i općinama, ali to nema veze s transferom koji je trebao na neki način da osigura stabilnost u proračunu u većini općina, gradova i županija u kojim govorimo. Posavina bez ovih 1.800.000 otprilike koliko je predviđeno ne može preživjeti, treba znati već. I to nema veze s koronavirusom. To ima veze s pravilima raspodjele koja su nepravična i koja tako nismo u stanju zbog većina promijeniti zadnjih, ne znam, evo, već 5 ili 6 godina koliko pokušavamo. Tako da, evo, ako treba glasnije malo stav oko toga ovdje danas, mi smo se potrudili svim našim kanalima da ovo dopre do onih koji konačne odluke će donositi. Ja vjerujem, ne da vjerujem, siguran sam da će taj transfer biti ispoštovan, a da za zdravstvo, jer za njega treba mnogo više novca na ovom prostoru nižih razinama, se osigura dovoljno novca i novim zaduživanjima u federaciji i ovim moratorijom na obaveze koje imamo danas. I ako bi se njega oslobodili, federacije bi u ovih 2 godine otprilike imala negdje 1.200.000 maraka rasterećena servisa javnog duga. Već dovoljan poticaj za mnoge stvari u gospodarstvu, ne samo zdravstvo. Parlament je i danas zasjedao. Dom naroda federalni, zastupnički dom, prije par dana donešene su odluke, imamo sve uvjete. Zato je pozivam i ovdje i sva gradska i općinska vijeća i županijsku skupštinu da su upravo zaključcima našeg stožera omogući se da normalno mogu da nas odluke. Poštujući sve odredbe naših stožera o zaštiti, komunikaciji itd. Ja očekujem recimo da u narednih 7 do 10 dana ovi zakoni o kojima govorimo budu korektno pripremljeni i dostavljeni u parlamentu, parlamentarnoj proceduri, siguran sam uskoro. Vjerujem da će se oni mijenjati više puta, jer ne možete sagledati dubinu ove krize, ako će ona trajati mjesec, još 2 dana ili će trajati još pola godine. Znači, morat ćemo mogući rebalans praviti mogući 2 puta. Jedan od njih se odnosi na ovaj vanjski dug. Državni proračun smo recimo već dogovorili svi zajedno da ide do kraja 5. mjeseca. Jer ćemo tamo najvjerojatnije eliminirati pola od proračuna i vanjski dug, koji je 800 miliona. Ne bude li njega, ti 800 miliona ćemo rasporediti na potpuno drugačiji način. Vidite koliko je vojske angažirano, koja je dosad nije, državne granične policije i druge institucije. Tako da mi se čini da parlament mora u punini funkcionirati, to je naš zahtjev, da nema bilo kakve mogućnosti da se suspendira zakonodavna vlast. Ali to ne znači da se ne mogu brzo donositi odluke za 24 sata, što god treba. Tako da sam siguran da parlament, a i ovdje u skupština, kad je u pitanju ova županija i općinska vijeća trebaju funkcionirati primjereno ovom trenutku, da se sve odluke mogu pravno dobro donijeti i da sve bude transparentno do kraja. Najvažnije je danas transparentnost. Ljudi će biti milijarde maraka. Ja tvrdim, nastavimo igrati se mehanizmima kako smo počeli u početku u zadnjih mjesec dana, tu će biti zloporabe kog god želi. To mora biti do kraja, svaka marka koja tu dođe do kraja provjerljiva, transparentno izašena faza prijedloga, pa i same realizacije. Što će izbora, o tome svi razgovaramo danas, ovisit će prije svega o dužini ove krize. Bude li ona potrajala još par mjeseci, evo, pitanje svima nama ima li smisla organizirati lokalne izbore. Ja osobno mislim da već ima smisla, ali ajmo sačekati još jedno vrijeme i onda zajedničko to. Ta odluka mora biti donesena konsenzusom na razini države, parlamenta jednog i drugog doma, jer to znači promijeniti ustav. A to nije mali zakon. A meni je strateško pitanje Bosne. U svim proračunima našim, kad sada pogledate, nedostaje ogroman broj miliona maraka zato što bi nije. Pa čak i one silne agencije koje su stalno osporavale neke ovlasti se za Alminiji, osjetili su najbolje svojim proračunom i oni potpuno stavili. Sad je sporazum potpisan, sinoć, donešena je odluka na skupštini, tako da smo imali ogromno nadmudrivanje u vladi federacije, da budem iskren. Da li da to prođe, da li čekamo prolazak koronavirusa, ja sam insistirao da se to mora završiti, jer to znači u narednih 60 dana jedno 100 radnika, pa u narednih 60 još 100, što znači oko ljeta jedno 200 novih ljudi koji danas ne rade na jednoj tržišno prihvatljivoj proizvodnji. I to je trend koji će ići dalje i ja mu želim svaki uspjeh i da ga svi poguramo, pomognemo. Dosta jednostavna koncepcija i konstrukcija, ali evo kad ste oko toga,
Dakle, morali smo razgovarati u Republici Hrvatskoj, danas i predsjednik vlade Plenković i rođendan, tako da to iskoristim da vam ovako javno čestitam, jer je vlada Republike Hrvatske sa svojih 12% na skupštini apsolutno podržala jedan ovakav projekat, to je vlada federacije i mali dioničari. I sad nam ostaje da čekamo mnogo bolji i kvalitetniji rad svih onih koji će biti uključeni u taj novi proces proizvodnje aluminija, da više nikad ne sumnja u transparentnost, u kriminal i u radnje koje su bile neprihvatljive i dovele do 400 miliona duga aluminija. Vi ste sami izrazili sumnju u transparentnost trošenja sredstava. Kažemo da nakon ove pandemije ništa neće biti isto ni u sportu, ni u ekonomiji. Kakva će biti politika nakon što se ovo sve završi i funkcioniranje Bosne i Hercegovine? Neće li ovo na neki način ubrzati potrebu nekih prvih? Niste baš jednostavno pitanje postavili, ja ću nastaviti kratko. Komunikacija koju danas imamo je puno bolja nego što je bila prije mjesec dana. Između svih vas. Neke stvari koje ne bi dogovorili nikada u zadnjih, ne znam, mjesec dana se nekako dogovorili. I postoje još uvijek i pokušaj. Sjetite se onog središnjeg izbora povjerenstva. Kad jedna stranka dogovori da nešto provodi. I sad ti ljudi sjede u ciku i tobože u ime naroda, u ime, a bez zakona, izvan zakonskog okvira, parlamenta koji je usvojio taj zakon su imenovani. Ispunjavaju osnovne uvjete. Nešto slično se pokušalo, evo neki dan ili u nedjelju na telefonskoj sjednici, kad je isključen čitav jedan narod ili jedna politika u donošenju. Znači, oko ti stvari se mora dogovarati. Dogovaramo se. Ide još teško. Ali je povjerenje, ja bih rekao, na jednoj višoj razini nego što je bilo prije mjesec, dva dana. Zato sam ja i rekao, nije možda svako i zlo, samo za zlo iz ove krize, možda i s njim. Mislim, na jedno mnogo veće povjerenje i uključenost jedni na druge, jer evidentno ovdje niko nikoga ne može prevariti, samo svi zajedno možemo to potonuti. Ja bih želio da, kao što danas radimo u zdravstvu, više manje uvezanom jednom sustavu, jedan drugi priskače se u pomoć, i tako smo se odopili u jednom značajnom mjeri. Bez obzira na krize koje još imamo, kad gledate statistiku, nije to tako crno kako se moglo očekivati, da nam to posluži i ovaj koronavirus, da malo modrije djelovanje u politici, kada ovo sve skupa prođe, vjerujem da ćemo zato imati mudrosti. I svi oni koji su se zbili danas oko jedne politike, bez obzira koja je to politika, da moraju čuti glas onog drugog, jer nadležnosti u Bosni i Hercegovini su ustavne nadležnosti i one se ne smiju suspendirati. Zato sam ja malo prije i gospođi Jelina govorio da jednostavno mora parlament raditi u punom kapacitetu do kraja transparentno, pa nek oni koji ovo se gledaju procjenjuju kako to sve skupa radi. Evo, hvala vam lijepo, ovo traži puno više.